godina kao i prošla imala je velike izazove u provedbi nastave. Današnja svečana dodjela diploma potvrda je da smo uspješno i u planiranom roku izvršili svoju zadaću i u ovakvim posebnim okolnostima. Škola, svim onima koji danas završavaju školovanje, čestitam. Čestitam posebno najboljima. Čestitam isto tako posebno mladim časnicama i časnicima koji današnjim završetkom školovanja dobivaju svoje prve činove i prva radna mjesta u Oružanim snagama. Za prijateljstva koje ste stekli tijekom školovanja utječu da se bolje razumijemo i da doprinose bar malo da suradnja između naših Oružanih snaga i naših država bude bolja. Pred mnogima od vas ovo je tek početak vojne karijere. Završetak ovog školovanja ne znači i završetak vašeg obrazovanja. Temelj razvoja hrvatskog profesionalnog vojnika je njegovo cjeloživotno obrazovanje. Čestitam svim polaznicima svih razina vojnih škola, kao i polaznicima iz partnerskih i savezničkih zemalja koji su uspješno završili izobrazbu na Hrvatskom vojnom učilištu dr. Franjo Tuđman. Znanje koje ste stekli svakako je od velikoga značaja. Upravo izgradnja savezništva i partnerstva sa pripadnicima vojski drugih zemalja prilika za produbljavanje međunarodnih odnosa. Na taj način izravno doprinosimo kolektivnom sustavu obrane i stvaramo sigurno okružje. Stožerni narednik Marino Brečko, Republika Slovenija. Toga nema ničega. Čuli ste ili u tijeku svog školovanja ranije ili tokom tijeku školovanja ovdje ili ćete čuti u buduće jednu često korištenu američku poslovicu kao i mnoge poslovice, biva korištena tamo gdje vjerojatno nije mjesto i gdje nije zamišljena, a glasi: ako nije slomljeno, ne popravljaj. Popravljaj stalno. Fiksiraj stalno. Unapređuj stalno. I da nije tako, s mjesta se makli ne bismo. I kada je u pitanju škola, i kada je u pitanju oprema, i kada je u pitanju, evo na primjer, ove zgrade ovdje, koje su stare, jako stare. Građene su u vrijeme Franca Jozefa, u vrijeme Austro-Ugarske, dualne monarhije. Pale su u ruke kraljevine Jugoslavije, Jugoslavenskoj narodnoj armiji, i konačno Hrvatskoj državi i Hrvatskoj vojsci. U cijelom tom razdoblju do prije 7 godina, 6 godina unatrag nisu nikad bile fiksirane. Bile su prepuštene kiši i elementima. I da ih nismo fiksirali, ne bi izdržale potres.